razumijevanju da zbog korone koju sam imao tada prije dva tjedna nismo mogli početi onako kako to je uobičajeno, a vjerujem da smo sa današnjom razmjenom mišljenja sa zastupnicima i zastupnicima u Hrvatskom saboru omogućili hrvatskoj javnosti uvid u političke pozicije prije svega vlade, naravno da teme koje su zanimljive oporbi. Ono što je bitno, bitno je da smo fokusirani na naše prioritete, glavni prioritet su dobrobit hrvatskih građana i hrvatskog gospodarstva, osobito sa ovako snažnim paketom od 21 milijardu kuna, koji je, kao što smo rekli, bio i snažan, i pravedan, i sveobuhvatan, i na vrijeme. Vidjeli ste da su sve tenzije praktički splasnule i u javnom prostoru između ljudima, kad je taj paket donesen. Kada ga stavimo u kombinaciju s paketom iz proljeća, dodatnih 5 milijardi, odnosno sa vrijednošću na 6% BDP-a, to znači da smo jedna od onih vlada koja je intervenirala agilno, adaptabilno, smanjila prostor za socijalnu frakturu, osigurala svima mirnu jesen, mirnu zimu i kada je riječ o energentima, sredstva koja ćemo distribuirati našim sugrađanima, bit će jedan od onih instrumenta koji se govori sa inflatornim pritiscima.